Dziękuję bardzo. Pan Tonino Picula, bardzo proszę. Dziękujem bardzo. 2017. bila je jedna od najznačajnijih u 60. godišnjoj povijesti Europske unije kada govorimo o zajedničkoj obrani i sigurnosti. Važno je nastaviti s intenzitetom i što prije ostvariti prve projekte. Dovoljan napredak postignut je u pregovorima o Brexitu. Opet naglašavam da svi građani Europske unije moraju imati jednak tretman glede njihovih prava nakon odlaska Ujedinjenog kraljevstva. Posebno pozdravljam zaključke o socijalnoj dimenziji Europske unije, obrazovanju i kulturi. Iako su dobrim dijelom u nadležnosti zemalja članica, spadaju među najvidljivije rezultate europskih integracija. Drago mi je što su u zaključke ušli i proračunski resursi za socijalne aktivnosti u kontekstu idućeg višegodišnjeg financijskog okvira. U vrijeme kada neki od najmoćnijih lidera neodgovorno dovode u pitanje razorne efekte klimatskih promjena, važno je da smo još jednom zajednički potvrdili predanost Pariškom sporazumu. Uglavnom, zaključci su dobar temelj za nastavak rada u ovoj godini. Imamo priliku da se predanost ovim temama pretoči u konkretne financijske instrumente u sklopu nacrta višegodišnjeg proračunskog okvira. Hvala.